Come to the cabaret. And as for me, and as for me, I may not mind a back in Jersey when I go. I'm going like Elsie. Bi bilo glupo da te pitam, znaš li već što ćeš biti kad narasteš? Pa nije glupo, kad narastem ja želim biti jazz pjevačica. Od kada želiš biti pjevačica? Od malih godina. To su? A 7 godina, 10 godina i sad 11. Već nakon prvog postavljenog pitanja bilo nam je jasno da Antonija zaista zna što hoće i što radi. A sumnja da je bilo tko osim nje same gura u svijet show biznisa odnijela je zauvijek bura koja nam je toga dana bila vjerni pratitelj. Kad sam na pozornici, osjećam se prekrasno, jednostavno, mislim, svi govore da parim kada sam rođena na sceni, a meni se scena jako dopada, meni je to i onako najvažnije. Upravo ove Antonijine riječi dobile su svoj puni značaj dok smo je gledali na pozornici. Ne morate vjerovati, ali jedva smo je nagovorili da nam u praznom prostoru jednog poznatog splitskog kluba nešto otpjeva. Nevjerovatna transformacija jedne djevojčice u pjevačicu sa karizmom i neosporivo kvalitetnim glasom te izuzetnim osjećajem pjesme pri interpretaciji ispunilo nas je kako oduševljenjem i trncima, tako i spoznajom da svaki čovjek ima svoju svrhu na zemlji, a Antonija to već od malena zna. Zato će se možda na prvi pogled učiniti prepotentnom ili kako bi to njeni vršnjaci u Splitu rekli umišljenom, ali Antonija je samo dijete koje se ne može staviti u kalup današnjih očekivanja. Ona jednostavno uživa u svjetlima pozornice, tamo se osjeća svoja i to je to. A što misli o tome je li čudo od djeteta kako je nazivaju mediji? Pa možda jesam, ne znam, ja to procijeni za sebe, a to što novinari pišu možda je to istina, a možda i nije. Njena majka Dubravka nije željela pred kameru. Kaže, Antonija ovu popularnost podnosi bolje od mene. Ja sam samo njena mama, koja je podržava u onome što želi, prati je, voli i čuva. Pitali smo Antoniju, misli li da se razlikuje od svojih prijateljica? Pa ne znam baš, razlikujem se možda po glasu. Inače ima dobri plesačica u mom razredu, a ima nekih i dobri pjevačica, tako da ja ne volim da se ističem od nekoga, nekako mi je to... Vratimo se malo na žiri. Je li se možda bojiš nekoga od njih? Nikoga se ne bojim, svi su jednako odlični. Jako mi se sviđa što su oni zapravo. I dobri su, nisu previše strogi. A mislim, kad su neki nastupali, oni koji, na primjer, malo su loši, a misle za sebe, ono, ja ću pobijediti. A onda neki govore da je Merlić najgluplji što on svima da x. Gospodin Merlić da x sa pravom. A što bi se dogodilo kada bi pobijedila u Super Talent Show? Pa ako bi ja pobijedila, to bi bilo odlično, bila bi vesela, bilo bi sve lijepo. Ali ako ne pobijedim, isto je odlično. Koje je Antoniji najteže novinarsko pitanje? To je bilo pitanje, imaš li simpatiju, kako se zove. Onda mi je bilo najteže odgovor. I za kraj provjerimo je li sebe Antonija doživljava kao zvijezdu ili joj je to zadnja stvar o kojoj sada razmišlja. Je li se bolje osjećaš ovdje, ovako? Ili se bolje osjećaš ovdje? Ovdje se bolje osjećaš. Ja.